dobrodošli u još jedan dnevnik jednog adventera. Već se znate, tako da neću prevelike uvode raditi. Danas šećemo pod zvijezdama i mjesto koje je zapravo mnogim osjećanima najdraže osjećaju adventa, a ja šećem danas u društvu Ivana Kristijana Majića, bok Kiki. Zdravo! Mogu te zvati Kiki? Može. Može, kako si? Dobro. Dobro, ajmo onda lagano prošetati ovim prekrasnim zvijezdanim nebom, kako bi to rekli. Moram te odmah pitati kako si zadovoljna novogodišnjim adventom, obzirom da si ti bio osoba zadužena za mnogo adventa u gradu Osijeku. Pa to je jedan od razloga zašto sam s ovim ekstremno zadovoljan. Jel da? Da, ali u svakom slučaju izvrstan je i stvarno mi se sviđa i sviđa se cijela moja obitelji. Nismo bili puno, samo dva put, ali dojmovi su odlični. Gle, dobro da si ovoliko bio, obzirom da si radio sve te godine, možda ti je malo i dosta adventa. Pa nije u tome stvar, nego jednostavno nemoguće je sve spojiti sa svime, kako ove godine imam drugi jednako kompleksan i jednako važan posao. Mislim da nije dobro spajati dvije velike stvari u jednoj osobi, previše to rizika i svega. A i mislim da je stvarno došlo s vremenom vrijeme da neki drugi nastave. Ono što je meni stvarno užasno drago i na što to mi je drago vidjeti, mislim da ovaj advent je nekakav nastavak. Ne mogu reći da je to nešto skroz drugačije, da je skroz nešto drugo i potpuno različito od onog što smo do sad radili, tako da s te strane se super osjećam, jer ipak imam osjećaj da te sve programe koje smo mi planirali, radili, na kojima smo sudjelovali, zbog kojih nismo spali puno Božića, je ovoga, da su oni tu na neki način protkani, da idu dalje u nekim novim konceptima i to mi je super. Ove godine si u ulozi ravnatelja Kulturnog centra Osijek, ali što si dok nisi profesionalno ni bivši organizator adventa, ni ravnatelj, kako bi rekao ko je Ivan Kristijan Majić? Uf. Aha, to si sve se natokao. Da. Pa, ja stvarno jesam svašta i vidim se kao svašta i kao svašta što sam bio i kao svašta što planiram tek biti. Mislim da je život je ipak jedna, neću reći dugačka stvar, ali dovoljno dugačka da čovjek ne može biti jedno te isto cijelo vrijeme. Ja već nekako možda sam određene živote već proživio, pa je ovo sad neki treći ili četvrti koji živim u ovom životu. Zato što su te neke faze bile vrlo sveobuhvatne i tako je isto i ova, i znam da ću u nekoj fazi sljedećeg svog života početi raditi nešto drugo i biti nekakav sličan, ali drugačiji čovjek. Tako da s te strane, ne znam što bi rekao da me definira baš ono apsolutno. Ali ni ne moraš, ako se ne želiš definirati, zašto bi se definirao? Mislim, ono što me zapravo bazno definira je da mislim da sam dosta tvrdoglav čovjek s vizijom, tako bi se nekako nazvao, i prije svega zapravo jedan obiteljski čovjek koji previše radi, ali definitivno obiteljski čovjek koji ima to nekako sidrište u obitelji iz kojeg onda proizlazi i snaga moja za posao. Rekla bi ja i veliki kreativac, pomalo nekada je glumac. Ima svega toga? Pa ima svega, ja sam se bavio sa puno stvari i zapravo sva iskustva koja sam imao i profesionalna i privatna su sjajna zato što su različita. Jesu srodna, ali su zapravo dosta različita i onda ih mogu sjajno koristiti u svim poslovima. Jer to se čak sjećam iz jedne ranije faze života kad sam tražio stipendiju za fakultet. Meni je rekla gospođa koja odobra te stipendije, jedan ovakav čovjek će nam puno više značiti od, ne znam, 10 matematičara, jer njih imamo puno. Zapravo, poanta je u tome da kad neko iz jednog svog prostora skoči u neki drugi, on zapravo donese hrpe novih vrijednosti. Mislim da se to meni događa sa tim mojim životnim iskustvima i to mi je dosta i koristilo u ovom poslu što sam radio tu. Ti nisi od uvijek u bilju. Što te dobro? Ja se ispričavam, ja to, evo ga. Teški ono amater, Kopačevo. Što te dovelo baš u Kopačevo? Nemam pojma. Opet imam ošće da je to sve, da su to nekakve točke cijelog života koje se onda poklope u jednoj sekundi. To je stvarno bila sekunda. Budući sam živio u Mađarskoj 8 godina ili 9, ne znam. U jednom trenutku sam odlučio da vrijeme da se vratim kući,
onda već moja sadašnja supruga živjela mm-hmm. sa mnom. Htjeli smo imati dijete i htjeli smo se vratiti u Hrvatsku. Ali nam Zagreb više nije odgovarao. Mi Aha. smo bili par mjeseci, vratili se u Zagreb i to nam je onako dosta teško palo. I onda smo gledali gdje bi u Hrvatskoj zapravo našli taj život koji mi želimo. I ja sam slučajno igrao u Kopačkom ritu na jednom projektu neku predstavu. I doslovno taj prvi dan kad sam ja došao, bio sam sav sam bio nabrijan što mi uopće idemo tu, što ću ja to sad Aha. doživjeti. Ja sam puno čuo Aha. i o Kopačkom ritu i općenito u Osijeku sam prije toga bio samo jednom u životu. I super mi se svidio, ostao mi je u sjećanju kao veliko iznenađenje. I onda je to bila doslovno sekunda. Ja nisam ni prošetao cijelim Kopačom, ja sam samo ušao prvih valjda 20 metara i zaključio da ću se tu preseliti, da tu želim živjeti. Jer je Osijek toliko blizu, jer je to potpuna divljina i ne znam gdje to na svijetu postoji, da možeš imati tolike krajnosti života u jednom danu. I to je ono što nas je privuklo, mi smo stvarno onda, možda mjesec, dva kasnije već se selili ovdje. Isus, brzo bome. Ali odluka je donešena u toj sekundi. A valjda to kad je to, onda nema razmišljanja više. Pa srećno, ja imam i takvu suprugu, da sam ono s njom, to mi smo se kliknuli u sekundi, ona nije ni bila sa mnom, ja sam je nazvao telefonom i rekao, Isuse, ono, selimo se u Kopačevu, daj pogledaj, moraš to vidjeti. Ona je krenula surfat, zove me za 5 minuta, ma može kao ono, paušalna selitba. I tako smo mi stvarno za par mjeseci već tu bili. Još nisam predstavu tu ni odigrao zbog koje sam došao, već smo se odlučili preseliti. Svima smo to rekli, svi smo nas gledali ko luđake, totalne. Kao došao jučer, danas već kuće traži. Meni je to zakon, ja sam toliko neodlučna osoba da meni bi potrajalo to čovječe. Ja sam preodlučen, meni je to strašno. A dobro, na šta, bolje i to, ovako ode puno vremena na ništa, ajde molim te. E, a gdje ovako kad te pitam svoje najljepše neke mlade dane djetinjstva, gdje si proveo, imaš li neke onako zanimljive neka sjećanja? Pa to je onaj, to je u principu moj neki sadašnji problem sa Zagrebom i to što to nije taj grad baš koji sam ja iskusio mm-hmm. kad sam bio mali, kad sam bio kasnije ono, do tih studentskih dana tamo živio. Ali moji roditelji, pogotovo tata, su užasno puno vremena provodili u tome da nam koncipiraju mm-hmm. kvalitetno slobodno vrijeme i onda smo baš jako, jako puno išli. Po Maksimiru, cijelo ljeto na Runu, išli smo užasno puno u kazalište Lutaka Zagrebačko, Aha. gdje sam sve predstave gledao, znao ih na pamet, gledao ih po nekoliko puta i to mi je to su mi baš sjećanja iz djetinjstva, ono. Djetinjstvo, full jaka, a onda kad sam malo porastao, onda sam krenuo u Zagrebačko kazalište mladih, na Dramski, to mi je zapravo ona neka točka koja mi je onda dalje baš jako utjecala na sve ostalo. E sad malo dok vam Juza prođe pa da se čujemo opet. E sad kad te čujemo možemo nastaviti dalje. Pitala sam i prijašnji goste, sjećaju li se svog prvog poklona božićnog i tog uzbuđenja i što je to bilo? Ne mora biti prvi, ali ono što ti možda ostaje u sjećanju. Ja se božićnih poklona se ne sjećam puno, ali se sjećam jako puno poklona od Svetog Nikole. Dobro. A koji ti je bio onako najdraži? Koji si toliko žarko želio? Ja se zapravo ne sjećam što sam dobio, sjećam se tog trenutka. Dobro. Ne znam uopće koji je bio poklon, ali se sjećam kako sam to dobio i koliko mi je zapravo u tim trenucima bilo značeno, a i moji roditelji su baš imali izrazitu želju da Sveti Nikola što duže dolazi kod nas, a onda u onim graničnim godinama kad trebaš djeca saznan. Se već malo premišljaju oko toga kako to doleti da, ili doće, onda su tu moji roditelji se dali jako puno truda, pa se sjećam da je jednom se na neki način poklon spustio s krova. Stvarno? Da, što je bilo dosta opasno, ali eto, njima je to bilo jako važno. Nama pred očima je na nekom flaksu počelo skliziti poklon ispred pozora. Flaksu, čovjek se baš ono angažirao. Da, baš su s krova dvokatnica. Hoćeš se ti tako spuštati? Jel bi pa se spuštao? Pa ja sam ne znam, nama to je važno. I nekako smo tu strast prenijeli definitivno i našem sinu, koji je totalno cijeli u Božiću, Svetim Nikolama, Zubiću ili Semu, ima svoj adventski kalendar, trči svako jutro, otvara ga. To su sjajne stvari, općenito. Meni je jedan od najboljih izuma čovječanstva, zapravo. Mm-hmm. Ideja da otkrijemo da postoji Djed Mraz, to mi je fenomenalno. I da smo sposobni smisliti zapravo takvu ideju, i čini djeci stvarno do te mjere
život savršenim. Ko što je kad si mali? Imali smo te prilike u Osijeku vidjeti u raznim, kao što sam ispravila, raznim ulogama i razne kostime si ti oblačio i nalazio si se, jedan advent si bio i kontrolor čizmica. Jesu li klinci dobro očistili čizmice prije Svetog Nikole ili ne? Je li to onako neka tvoja strast da se tu i tamo baciš u te neke glumačke vode i... Pa da, dok sam u Zagrebu živio sam dosta igrao. Onda naravno, dok sam bio u Mađarskoj nisam puno jer mi je tamo bilo teže zbog jezika. Mm-hmm. Onda kako sam počeo raditi predstave s pozicije redatelja, onda mi je bilo glupo igrat naravno. Neko vrijeme u nekim predstavama sam igrao u dječjem kazalištu, što mm-hmm. mi je super iskustvo. Pogotovo u tim starim predstavama koje su zapravo već kultne i koje hrpa djece gledala. Super. Onda je baš dobro u jednu trenutku počeo to igrati što je već ono. Mm-hmm. Što ljudi od 40-ak godina danas znaju songove iz tih ovoga predstava, tako da mi je to super. I ono, obožavam kazalište stvarno, to je isto fenomenalan sustav, to mi je baš jako velika strast dan danas. Vidi se na tebi da uživaš u tome kad se baciš u uloge. Pa mislim, kazalište je nešto što je smišljeno davno, mislim u ovoj formi prije 2000 godina, a mislim naravno još i prije toga u toj nekoj svojoj ritualnoj, ali ono što je sjajno je da u svakom tom razdoblju je našao svoj oblik kako će postojati, kako će biti jednako značajno i uspješno ljudima. Mene je jako oblikovalo kazalište, užasno puno sam svog života i studija i svega posvetio njemu. Tako da mi je to nekakva isto točka koju uvijek moram imati u životu na neki način da bude prisutna. Ajmo se malo baciti sada na Osijek. Mene zanima najljepši i najdraži dio grada Osijeka. Tu svašta volim. Znala sam, pa zato te i pitam. Svašta se sjeća. Dopušteno je više voljeti osim jednog mjesta. Ja recimo da živim to, vjerojatno bi živio u Donjem gradu. Dobro. Donji grad mi je totalno super, to je ono... Zašto? Pa sjećam se kad smo došli tu, prvih tri mjeseca smo, dok nam se kuća u Kopačevu koliko toliko sređivala, ja sam baš radio predstavu u dječjem kazalištu. Bog! Dok se radila kuća, mi smo živjeli u dječjem kazalištu, u tom apartmanu što imaju tamo za redatelje, i onda je to zapravo bilo da smo mi svoj osječki život počeli u Donjem gradu. I onda nam je tamo, meni je i danas u glavi ovoga, tamo mi je tržnica, tamo mi je banka, tamo mi je ovoga, i pekarnica i dućan gdje kupujem šarafe, vike, okove i ostalo. Znači sve mi je tak nekako u glavi tamo. Aha. A super mi je što je to kao nekako sredina za sebe, totalno ono staro obiteljsko naselje sa tim malim prekrasnim kućicama, sjenovito, ima povijesti, ali živahno je i užasno mi je ta prisutnost tog života, nekog pangeneracijskog, jako lijepo mi to vidim. Znači ono, hodaš jesen, miriši ti zimnica kak se pravi, djeca se vani igraju, normalno ono, onak, malo me čak možda i podsjeća na to kak smo mi imali djeca, malo ono, slobodnije, opuštenije. I mislim da je nekako isto dobrim dijelom neiskorišten dio grada, jer je definitivno jako šarmantno. Možda je zanimljivo vidjeti ljudima koji uopće takva naselja ni nemaju gdje vidjeti. Tako da mi se super sviđa. Ovoga tvrđa je genijalna, to je... Klasika. Pa da, tvrđa je stvarno čudo. Ja sad ne znam kak su se mi navikli na to da nije niš posebno. Zapravo to je užasno posebno. Mislim, da. To je cijelina usred nečeg koja funkcionira, koja je prekrasna, koja iz nekakvog filma. A možeš po njoj hodat, možeš istraživati, imaš šta istražiti. Mm-hmm. Definitivno nešto što možda od puno potencijala tvrđe koristimo, ne znam, 3%. Da, da. I super su mi parkovi u Osijeku, jer doslovno možeš hodat gradom iz parka u park da ni ne pređeš ništa da. Drugo. I osječki stambeni kvartovi su strašno lijepi, baš zato što su ko neki kvartovi u parku. Da. Znači to nije ono zgrada, parking, livada, nego je to sve pomiješano. Znači zgrada je usred drveća i parking je usred drveća i djeca se igraju posvuda i super. Znači mi se isto sviđa mi se zapravo ovaj vijenac.
Sve se tebi sviđa. Pa je, ali ono, super su ali ti je, kvartovi, onak stvarni su. Ljudi žive, druže se, znaju da. Se. Ono, imaju lokalni svoj birce, kipu i to je meni super. Ono, stvarni grad nije umjetan i nije nešto što nije. Mislim, u tim kvartovima zapravo stvarno ta nekakva priča, baš prava osječka, mm-hmm. najviše živi, čini mi se. Ove godine malo su nam blagdani svima nekako manje hajpani i smanjeni zbog cijele te situacije, ali ja i dalje mislim da će i dalje biti čarobni i veseli i sretni. Kako ti planiraš provesti svoje blagdane ove godine? Rekao si, za početak doma. Za početak da, sad ovoga, uglavnom ću biti doma, prednaš uvijek je to više plan nego realizacija. Ali ne znam, ova godina je tako kako je, to smo prihvatili, ne stresiramo se oko toga, nećemo baš moći provesti vrijeme s obitelji ipak, ali čujemo se, što je tu je, nije nikakav osobit stres kad ono, znamo da se volimo i to je to. Bor smo nešto ranije, za svaki slučaj, stavili da krenemo to guštat što prije. I ono što zapravo najljepše ove godine, što sad tu u božićno vrijeme, naša obitelj treba postati četveročlana, sad je tročlana, tako da je to ti si već drugi gost koji je najavio to. Je, pa onda zapravo se time sad najviše bavimo, da nam, i mislim da će nam po tome ova i godina i ovaj božić biti full poseban. Koliko sam shvatila, ove godine mnogima je zapravo ova godina jako posebna, jako puno malih bebica došlo, jako puno se ljudi zaručilo, ženilo. Misliš da je to malo, upravo ta korona utjecala na sve to, da ljude možda malo više zbliži, da shvate da im ipak pale? Ja ne znam, mislim, definitivno je cijela ta priča s pandemijom strašna, okrutno je. Na svim aspektima, od ono, ljudi koji ostanu bez posla, od ljudi kojima ne zna, sve izmijeni, koji ne mogu putovati, mm-hmm. koji se ne mogu vidjeti. Ali s druge strane, nikad ne znamo što sve dobro iz toga izađe. Ja isto mislim da ono, svaka ovakva situacija donese i puno toga dobrog. Jedna od te stvari je što ono, to proljeće smo stvarno svi proveli više kod kuće, više zajedno i nekako se više fokusirali na neke stvarne stvari u životu. Ono, bazno provodili vrijeme na način da ono, ne znam, igram se s djecom, planiram što ću ručat, zajedno jedemo i nekako uživamo. To je možda ono, nekakva opomena bila na to da puno toga na dnevnoj bazi radimo krivo. A svaka kriza iza sebe donese i nekako plodno razdoblje. Ja tako gledam i na ovo. Mislim, ono, i kad gledamo, ne znam, glazbu u 20. stoljeću, nakon svakog nekog većeg pada, gospodarskog, ratnog stanja ili nečeg, dođe nekako vrijeme prosperiteta, desi se neki nove priče, novi bendovi, nove inspiracije koje naprave skroz mm-hmm. jedan novi val koji stvari pomakne naprijed. Ja mislim da tako će biti i sada, samo eto, treba to pregrmiti. Da. I nikad ne znamo, to možda u budućnosti nosi nešto dobro sa sobom, kao što recimo i našoj obitelji donosi lotu. Aaaa, kako sam sretna zbog tebe! Okej, na tragu svega ovoga, da te više ne gnjevim, samo ću te zamoliti, evo, da kažeš što bi poručio građanima Osijeka, kako ove godine najbolje iskoristiti ovo blagdansko vrijeme. Pa ja mislim da je općenito Božić prvenstveno, sad Nova godina manje više, to je, meni je to samo datum, a veselic možemo bilo koji dan u godini, ali Božić je nešto posebno. I mislim da on poseban sam po sebi, mislim da očekivanja koja su nam se s vremena nalijepila recimo na taj praznik nisu nužna da bi mi taj blagdan proveli savršeno. Znači, nekako se previše, mislim, brinemo oko toga da Božić neće biti savršen, a on zapravo je uvijek savršen, ne treba tu puno, ok. Možda će nas biti manje za stolom, možda ćemo nešto manje jest nego inače, možda ćemo manje toga si moći priuštiti u tom trenutku, ali to ne znači da je to imalo manje savršeno nego što je inače, tako da svakako bi ovog Božića to poručio svima, da jednostavno otvore se na tu ideju, da je dobro, da mogu biti sretni i da onda stvarno budu sretni, uživaju sa svojim obiteljima, prijateljima ili sami, ali da uživaju jer ipak
život je lijep kad ga tako pogledamo, a definitivno uvijek za Božić. Ja, kako si ti ovo sve lijepo rekao i zaokružio, ja nemam više ništa za dodati. Kiki, hvala ti što si prošetao sa mnom po ovom lijepom i krasnom dijelu adventa. Sad smo već malo ušli u mrak, ali prošli smo onaj dio. Želim ti puno sreće ove blagdane, želim puno sreće da se dobro prođe sa Lotom. Svi se jako veselimo vidjeti bebicu i da ovi blagdani budu ispunjeni vama smijehom, veseljem i kako baš ono kažeš, ljubavi i ne treba više ništa od toga. Biće. Ok, ljudi, hvala vam što ste nas gledali i vidimo se u sljedećoj epizodi sa nekim novim gostom. Bok!